Polaznici zimske škole folklora održali su koncert u Crikveničkoj gradskoj sportskoj dvorani. Organizator koncerta bila je Hrvatska matica iseljenika. U zimskoj školi hrvatskog folklora u Crikvenici podučavali su se plesovi, nošnje, pjesme i glazbala hrvatskog panonskog područja, narodni pleslovi Baranje, Đakovštine, Županijskog, Srijemskog i Vinkovačkog kraja, Volpovštine, Brodskog Posavlja, Novigradiškog kraja, Požeške kotline itd. Uz praktična plesna predavanja održala su se predavanja o narodnim nošnjama, pjesmama i tradicijskim glazbalima panonskog područja te predavanja o kinetografiji, odnosno plesnom pismu. Hrvatska matica iseljenika već više od 20 godina organizira ovdje u Crikvenici zimsku školu. Voditelj je Andrija Ivančan, profesor, a organizatorica je Srebrenka Šeravić, profesor, koja je i otvorila folklornu večer. Svrha ove škole je obrazovanje voditelja i članova hrvatskih folklornih i tamburaških skupina. Osnivač škole i autor njezina programa bio je uvaženi hrvatski etnolog i etnokoreolog dr. Ivan Ivančan. Sve tri grupe polaznika slušale su predavanja prije i poslije podne, a u večernjim satima planiralo se neobavezne programe. Svečana završna priredba u kojoj su sudjelovali svi polaznici škole folklora održala se u gradskoj sportskoj dvorani u Crikvenici. Pogledajte jedan kraći prikaz kako je to sve skupa zvučalo i izgledalo.